Kalnijete na izradi izvješća koje je pravovremeno u novim okolnostima širokih pokušaja destabilizacije europskog susjedstva i narušavanja dinamike demokratskih procesa u samoj Europskoj uniji. Kolegice i kolege, rat tipkovnicama i mobilnim uređajima traje više od desetljeća. Vjerujem da smo svi svjesni toga. A sada svjedočimo neviđenoj razini kršenja prava ruskih građana na informacije koje se u Rusiji manifestira kroz blokiranje pristupa velikim platformama kao što su Facebook, Twitter i YouTube, te ograničavanje pristupa zapadnim i neovisnim ruskim medijima. Kolegice i kolege, tamo se zbog istine ide u zatvor. I to je odgovor svima onima koji pitaju zašto je Europa donijela odluku da se zabrane proruski mediji koji šire laži i dezinformacije. Znate što je pranje novca, a ovdje je na djelu pranje informacija. Stoga pozdravljam naše izvješće koje ističe i razinu važnosti medijske pismenosti koja ostaje ključan način kako ojačavati sposobnost naših građana za prepoznavanje dezinformacija u vremenu zapaljive i manipulativne retorike na društvenim mrežama i u javnom prostoru. Svojim amandmanom pozvala sam Europsku komisiju da se zaduži za izradu liste softvera nezakonitog nadzora kao i osposobljavanje osoblja u institucijama. Kolegice i kolege, transparentnost nikada nije imala bitniju ulogu, kao i odgovarajuće označavanje dezinformirajućeg sadržaja. Suradnjom europskih institucija i medijskih kuća naše strateško opredjeljenje mora biti prepoznavanje narativa manipulacije u borbi za istinu.